kao i ljudi i gradovi imaju svoj razlog postojanja, razvitka i trajanja, svoj životopis. Veći i poznatiji gradovi diljem svijeta obično su sudbinski povezani s nekom rijekom. Vinkovci također. Na sjevernom rubu Bosutske nizine, na mjestu gdje rijeka čini svoju najsjeverniju krivinu, nalazi se najveće naselje jugoistočne Slavonije, grad Vinkovci. Stara gradska jezgra i veći dio grada nalazi se uz lijevu stranu Bosuta, na prapornom terenu čija je nadmorska visina od 85 do 90 metara. Južno od Bosuta, prema rijeci Savi, širi se prostrana Bosutska nizina s nadmorskom visinom od 80 do 85 metara. Na sjeverozapadnom i sjevernom rubu grada završava Vinkovačko-Đakovački, a na sjeveroistočnom rubu Vukovarski praporni ravnjak. Sjeverno od njih nalazi se znatno niža i prostrana Vučanska nizina. Prostor dodira navedenih prapornih ravnjaka, gdje su nadmorske visine najmanje, 90 do 100 metara, a ravnjaci najuži, najpogodnija je veza između Bosutske i Vučanske nizine, odnosno Posavskog s Podravskim i Podunavskim prometnim koridorom na cjelokupnom prostoru Slavonije i Zapadnog Srijema. Njima prolaze važni uzdužni i poprečni cestovni i željeznički pravci i plovni vodotoci. Zbog toga i vrlo povoljnih topografskih osobina, Vinkovci imaju povoljan geoprometni položaj. Grad se nalazi na 18 stupnjeva, 48 minuta i 30 sekundi istočne zemljopisne dužine i na 45 stupnjeva 17 minuta i 22 sekunde sjeverne zemljopisne širine. Svojom zemljopisnom širinom Vinkovci se nalaze gotovo na polovici sjeverne polutke, skoro podjednako udaljeni od ekvatora i sjevernog pola zemlje. Zbog povoljnog geoprometnog položaja te društveno-ekonomskih, povijesnih i političkih prilika, od sredine 20. stoljeća Vinkovci su se razvili u prometno raskrižje, poglavito željezničkog prometa, ne samo regionalnog i nacionalnog, već europskog, međunarodnog značaja. Gravitacijski prostor Vinkovaca obuhvaća površinu oko 1200 četvornih kilometara. U njemu se nalazi preko 40 seoskih i mješovitih naselja, od kojih su ona bliže gradu znatnije urbanizirana. Nedaleko Vinkovaca, na važnim cestovnim i željezničkim komunikacijama, na udaljenosti 30 do 50 km, nalazi se 5 međunarodnih graničnih prijelaza. Zbog toga i dobrog geoprometnog položaja, Vinkovci s pravom zaslužuju epitet istočna vrata Hrvatske. U reljefnom pogledu, područje grada i njegove okolice slabo je raščlanjen, pretežito ravničarski teren, ali su uočljivim morfološkim različitostima. Sjeverno od Bosuta teren je prekriven kvartarnim naslagama prapora ili lesa. Bliže Bosutu najviše je močvarnog, pretaloženog prapora, pretežito glinovitog i dijelom pjeskovitog, a bliže prapornim ravnjacima više je pravog, suhozemnog, kopnenog ili čistog prapora. Južno od Bosuta teren je prekriven mlađim riječnim aluvijalnim naplavinama. Klima Vinkovaca je, kao i u cijelom slavonsko-srijemskom području, umjereno kontinentska. Vrlo povoljne klimatske prilike naročito pogoduju uzgoju različitih ratarskih kultura, povrća, voća, vinove loze i napose šuma.
I hidrografske prilike Vinkovaca i njegovog okolnog prostora vrlo su povoljne. Bosut kroz Vinkovce protječe dužinom oko 3 km. Širina Bosuta u području grada iznosi između 50 do 100 metara. Najširi je u blizini ušća Nevkoša, a najuži između dva mosta, kod tvornice za preradu koža. Dubina vode kreće se od 3 do 3,5 metra. Protok vode i stanje vodostaja određuje se s dvije brane koje se nalaze u rubnoj zoni grada. U Vinkovcima Bosut prima pritoku potok Nevkoš. Nekada je taj potok imao više vode i bio znatno čistiji. U prošlom i početkom ovog stoljeća blizu ušća u Bosut na Nevkošu su se nalazile dvije vodenice. Ranije je Bosut u samom središtu grada kao pritoku primao i potok Ervenicu. Hidrotehničkim zahvatima ta je riječica koja je protjecala sjeveroistočnim dijelom grada zatrpana i ostala bez vode. Na ovome se mjestu nalazilo ušće Ervenice u Bosut. Da nema ovih starih fotografija, teško bi se u to moglo povjerovati. Preko Ervenice bila su izgrađena čak 3 mosta. Prvi u blizini ušća, drugi u Barici, danas ulica Bana Josipa Jelačića, a treći u nekada Oružničkoj, a danas Istarskoj ulici. Zbog radova na iskopu gline za proizvodnju opeke i crijepa nastala su 2 manja umjetna jezera u zapadnom dijelu grada Banja, a u sjeveroistočnom Bajer. Prirodni izvori na gradskom području i u okolici nisu brojni, ali su izdašni i koriste se već stoljećima. To su prostrane, poljoprivredne, pretežito oranične površine, rasprostranjene na vrlo dobrim i plodnim tlima. Još uvijek su nadomak grada velike površine slavonskih, pretežito hrastovih šuma u Spačvanskom šumskom bazenu. Isto tako više od stoljeća koristi se glina pogodna za proizvodnju opeke i crijepa. Novijeg je datuma od 1984. godine iskorištavanje nafte i zemnog plina na naftnom polju kod Đeletovaca. Zbog povoljnih prirodnih pogodnosti, današnje gradsko područje uz Bosut bilo je naseljeno još u predpovijesti. Kontinuitet naseljenosti od oko 7000 godina rijedak je slučaj i u europskim okvirima. Arheološki nalazi na današnjem gradskom području pokazuju neprekidnu naseljenost od mlađeg kamenog doba do danas. Najstarija neolitska kultura, koja se nalazila na području Vinkovaca oko 5500 godina prije Krista, bila je Starčevačka, a iza nje slijedi Sopotska. U bakrenom dobu područje Vinkovaca nastanjivali su pripadnici Badenske, Lasinjske, Kostolačke i Vučedolske kulture. U brončanom dobu, oko 2300 godina prije Krista, nastaje Vinkovačka, Vatinska i takozvana Belegiš II kultura. U željeznom dobu slijedi pojava Daljske i Srijemske, a potom keltsko-latenske kulture. Najznačajnija arheološka nalazišta predstavljaju Tržnica, Sopot, Ervenica i Dirv Brijeg, premda ih ima i u ostalim dijelovima grada i njegove okolice. U 1. stoljeću prije Krista dio Kelta, poznatih pod imenom Skordisci, podigli su utvrđeno naselje na Dirovom brijegu, koje je bilo upravni, trgovački i obrtnički centar šire keltske zajednice. Utvrdu i naselje razorili su i spalili Rimljani oko 8. godine po Kristu, kada su pokorili Ilire i Kelte. Rimljani su uz lijevu stranu Bosuta podigli naselje poznato pod imenom Cibale. Grad je bio utvrđen bedemima, između kojih je bio kanal ispunjen vodom. Cibale su bile razvijeno naselje koje je imalo vodovod, kanalizaciju, terme, hramove,
obrtničke radionice i stambene četvrti. Bili su poznati po keramičarstvu. Kršćanstvo se u Cibalama pojavilo vrlo rano. Već u 3. stoljeću ovdje je bila osnovana biskupija. U progonima kršćana mučeni su i ubijeni biskup Euzebije i lektor Cibalitanske crkve Polion. Cibale su bile cestama dobro povezane s drugim okolnim rimskim gradovima. U rimskoj povijesti poznati su i po tome što su u njima rođena 2 rimska cara, braća i suvladari iz 4. stoljeća, Valentinijan i Valens. U 4. stoljeću rimska je vlast slabila. Slijedile su provale Barbara koji su Cibale opustošili nekoliko puta. Atila i Huni, Gepidi, istočni Goti, Langobardi, a potom Avari i Slaveni kao vihor opustošili su rimske Cibale. Grad se posljednji put spominje 527. godine u darovnici cara Justinijana, kojom cibalske posjede daruje benediktincima. Od 8. do 11. stoljeća slijede nova osvajanja. Franaka u doba Karla Velikog i njegovih nasljednika, Bugara u vrijeme Simeona, Makedonaca u doba Samuila, potom Bizanta i naposljetku Mađara. Slaveni, odnosno Hrvati, pojavljuju se u savezu s Avarima, potom su u vazalnom odnosu prema Francima, a od 11. stoljeća ovim područjem vladaju Mađari. Hrvatska nazočnost vezana je za bjelobrdsku kulturu koja se pojavila u 10. i trajala do 13. stoljeća. Hrvati su u 11. stoljeću podigli naselje Sveti Ilija oko ranoromaničke crkvice s kojim započinje povijest današnjih Vinkovaca. Naselje nastaje uz zapadni rub ruševina rimskih Cibala. Ime je dobilo po župnoj crkvi koja je bila posvećena Svetom Iliji. Kako su ovo područje zaposjeli Mađari, gospodari naselja bili su mađarski plemići iz porodica Sent, Magoč, Talovci, Gorjanski i drugi. Crkva je bila sagrađena od rimske opeke, pretežito lomljene, vjerojatno s ruševina rimskih zgrada, i predstavlja najstariju ranoromaničku crkvu u istočnoj Hrvatskoj. Prvi pisani spomen toga naselja je iz 1332. godine. Upisao ga je papin legat prigodom prikupljanja crkvenog poreza u ovim krajevima. Na starim zemljovidima i različitim crkvenim dokumentima to je naselje upisivano kao Sentelius, Sentilija, Zenteli, Zentilija, Sent Heli i sl. Naselje je cestama bilo povezano s ostalim okolnim naseljima. U vrijeme provale Tatara 1242. godine naselje je bilo opljačkano, a crkva Svetog Ilije bila je dosta oštećena. U nešto mirnijem vremenskom razdoblju koje je uslijedilo, naselje se oporavilo i razvilo u manje trgovište. Već u 14. stoljeću, uz temelje stare romaničke crkve, sagrađena je znatno veća gotička jednobrodna crkva, također posvećena Svetom Iliji. U srednjem vijeku, 1483. godine, prvi put usporedno s nazivom Sveti Ilija javlja se i naziv Vinkovci, odnosno Vinkovce, i Vinko ili Vanko. To je vjerojatno zbog toga
što je novi oltar gotičke crkve, a bilo ih je čak 3, bio posvećen svetom Vinku, omiljenom svecu, zaštitniku vinograda i vina u ovim krajevima. Uzgoj vinove loze i proizvodnja vina ovdje datira iz rimskog razdoblja. Žitelji naselja prvobitno su ulici uz crkvu dali ime Vinkova ulica, koji se postupno proširio na cijelo naselje. Naziv Vinkovci postajao je sve češći. U 16. stoljeću u osvajačkom pohodu Turci Osmanlije postupno osvajaju Srijem i Slavoniju. Pod tursku vlast Vinkovci, odnosno naselje Sveti Ilija, dolaze 1536. godine. Vinkovci i okolica pripali su 1538. godine Srijemskom Sandžakatu. Sjedište Kadiluka i Nahije postali su Nijemci, a sjedište druge Nahije nalazilo se u Ivankovu. Trgovište Sveti Ilija naglo propada i gubi svaki značaj. Crkva Svetog Ilije postala je filijalna crkva u sastavu Ivankovačke župe koja se održala za vrijeme turske vladavine. U to doba prostor oko crkve, koji je ranije bio groblje, Turci su pretvorili u šetalište i odmaralište, koje je turska vlastela koristila za teferiće. Taj je prostor tada dobio ime Meraja, što na turskom znači odmaralište ili plandište. Vremenom se taj naziv uvriježio i zadržao do danas. Naselje je tada imalo nekoliko malih ulica sa svega 30-ak kuća. Prema opisima putopisaca koji su pohodili ili prolazili kroz naselje, doznajemo da su kuće bile građene od drveta, a krovovi pokriveni slamom. Proces islamizacije starosjedilaca započeo je odmah po dolasku Turaka i trajao za vrijeme cijele turske vladavine. Veći se dio stanovnika uspio tome oduprijati. Nakon poraza kod Slankamena 1691. godine, Turci konačno 1697. godine, nakon više od 150 godina vladavine, napuštaju ove krajeve i Vinkovce, ostavljajući iza sebe pustoš. Nestala su mnoga sela i katoličke župe. Malo i siromašno naselje Sveti Ilija bilo je okruženo ostacima starih sela, odakle se stanovništvo razbježalo ili je stradalo. Uz spaljenu gotičku crkvu Svetog Ilije postojale su male ulice: Vinkov Sokak, Grgića ili Čonkića Sokak s nekoliko kuća prema istoku, zatim nekoliko kuća uz staru cestu zapadno od crkve, nazvanih Gorenjci ili Gorenjski Sokak. Prema jugu i istoku, gdje je sada središte grada, područje je bilo nenaseljeno. Vrlo brzo, poslije turskog sloma, pučanstvo iz opustilih malih sela preseljava se bliže prema području oko stare crkve. Puk se počinje okupljati na 3 mjesta: oko Meraje, na Krnjašu i u Ervenici. Najviše se naseljava prostor oko stare crkve na Meraji. Taj dio postaje središnji oko kojega se započinju razvijati novi Vinkovci. Zato prostor na Meraji predstavlja prvu urbanu jezgru Vinkovaca. U njegovoj neposrednoj blizini, jugozapadno uz Bosut i Nevkoš, razvija se Krnjaš, a istočno od njega, na povišenom prapornom terenu između Bosuta i njegove pritoke Ervenice, nastaje istoimeno naselje Ervenica. To se događalo krajem 17. i početkom 18. stoljeća. Vinkovci i Slavonija nalaze se tada u sastavu Habsburške carevine. U to vrijeme u carevini dolazi do promjena u teritorijalnom i upravnom ustroju. U ovom dijelu carevine
Uz civilni dio, takozvanu paoriju, uvodi se vojna krajina ili vojna granica. Početkom 18. stoljeća Vinkovci ulaze u sastav vojne granice. U njezinom sastavu, sve do njenog ukidanja, Vinkovci su bili gotovo 180 godina, od kojih su čak oko 130 godina bili važno upravno i vojno graničarsko sjedište. U tom razdoblju nastaje i razvija se nova urbana ili gradska jezgra oko koje će se Vinkovci u buduće razvijati. To je današnji najuži centar Vinkovaca. Razdoblje vojne granice započinje 1701. godine, kada je donešena prva uredba o njenom uređenju. Kasnije će slijediti različiti patenti, dekreti ili uredbe koje su imale zadaću što boljeg organiziranja čuvanja granice, uvođenja reda i mira, te razvitak gospodarstva zbog lakšeg ostvarenja dva prethodna zadatka. Za razvitak Vinkovaca u tom razdoblju posebnu važnost imala je odluka o izboru Vinkovaca za vojno i upravno središte u ovom dijelu granice. Godine 1747. sjedište Brodske pukovnije prenešeno je iz Broda u Vinkovce, no naziv pukovnije ostao je i nadalje Brodska. Isto tako, 1750. godine Vinkovci postaju sjedištem Slavonske konjičke pukovnije. Tada je u Vinkovcima bilo sjedište pukovnika 7. Brodske pukovnije, brigadnog generala konjičke pukovnije, satnika 9. Vinkovačke satnije, vojnoga zapovjedništva, pukovničkog liječnika i veterinara, te gospodarskih ureda kao što je uprava šuma i druge. Sve to potaknulo je teritorijalni i demografski razvitak Vinkovaca i dovelo do niza drugih promjena. U 1730. godini Vinkovci su imali svega 600 žitelja. 1785. godine oko 1300 žitelja, a 1798. godine bilježe oko 2100 žitelja. U 19. stoljeću porast stanovništva bio je brži i veći. Početkom stoljeća, 1808. godine, Vinkovci su imali oko 2500 stanovnika. 1830. godine oko 3000 stanovnika, a 1869. godine oko 4800 stanovnika. Na kraju stoljeća imali su Vinkovci preko 7000 stanovnika. Usporedno s demografskim uslijedio je i teritorijalni razvitak. Početkom graničarskog razdoblja 1708. godine obnovljena je crkva Svetog Ilije. Uz nju obnovljeno je naselje koje se tu nalazilo i groblja oko nje. Središnji dio, oko Meraje, Krnjaš i Jervenica tada još nisu bili teritorijalno spojeni. Vojnoj i upravnoj vlasti granice bio je potreban odgovarajući prostor prilagođen poglavito vojničkim aktivnostima i načinu života. Stari urbani prostor, prepoznatljiv po nepravilnosti tlocrta, tomu nije mogao udovoljiti. Zbog toga graničarska vlast odabire novi teren i započinje ga urbanistički oblikovati onako kako to njoj treba i odgovara, s pravolinijskim ulicama koje se sijeku pod pravim kutom te prostranim središnjim trgom. Odabran je nenaseljeni prostor na kojem su se nalazili ostaci središnjeg dijela nekadašnjih rimskih cibala. Na mjestu polja, voćnjaka i vrtova niču novi Vinkovci. U razdoblju od 1750. do 1800. godine izgradili su graničari sve značajnije zgrade današnjeg središnjeg dijela Vinkovaca.
Do 70. godina 18. stoljeća sve zgrade bile su prizemnice napravljene od drveta. Jedina zgrada na kat bio je stan i ured zapovjednika pukovnije. Kasnije se u gradnji koristi opeka. Po zapovjedi pukovnika baruna Beka nasut je s više tisuća kola pijeska teren koji je trebao služiti kao vojno vježbalište. On se nalazio ispred graničarskih upravnih zgrada, župnog dvora i crkve. Nazivali su ga Paradir plac. Na njemu su se vršile smotre i vježbe graničarskih vojnika iz cijele pukovnije. Od Meraje prema novom središtu produžavaju se ulice i stvaraju nove poprečne. Naselje se širi prema istoku, ali i u drugim smjerovima. Zbog velike potražnje za opekom u pukovniji su se osnovale brojne ciglane. Zgrade su zidane u karakterističnom graničarskom baroknom stilu, potom historicističkom, a u 19. stoljeću i eklekcističkom. Dio vojno-graničarskih baroknih zgrada sačuvan je do danas. To su tipične katnice s lučno izvedenim trijemovima u prizemlju kojih se nalaze s ulične strane. Lukovi ili kvelbovi svodova počivaju na debelim stupovima, takozvanim boltama. Pretpostavlja se da je ovo najstarija sačuvana katnica vojno-graničarskog baroka. Premda su Vinkovci postali značajno graničarsko središte, gospodarstvo, odnosno obrt i trgovina u njima bili su slabo razvijeni. Vojne su vlasti naseljavali strance, pretežito Nijemce, kako bi pokrenule gospodarski razvitak naselja. Taj se proces odvijao sporo i Vinkovci nisu postali jače gospodarsko središte. Graničarske vlasti uvele su strogu plansku gradnju, provodeći od 1749. godine naredbu o urbanizaciji sela. Kuće su morali biti u nizu, pod konac, na špic, sa zabatima okrenutim prema ulici. Tek kasnije gradile su se kuće na frontu. Za takvo plansko uređenje Vinkovaca i okolnih sela bio je vrlo zaslužan pukovnik Dönhoff u vremenu od 1761. do 1772. godine. Isto tako, kuće su dobile brojeve, u početku prema vremenu izgradnje. Tek početkom 20. stoljeća, oko 1904. godine, ulice dobivaju nazive, a kuće se označavaju od broja 1 nadalje u svakoj ulici, kao i danas. Sve javne zgrade graničari su morali podizati rabotom ili robotom. Od izrade opeka, dovoženja pijeska, sječe šuma, tesanje drvene građe do sudjelovanja u zidanju. Robota kao besplatni rad bila je najomraženija graničarska obveza. Graničarski propisi bili su vrlo kruti i strogi. Svaki neposluh ili neizvršavanje obveza bio je surovo kažnjavan. Znatan dio tjelesnih kazni izvršavao se javno na trgu ispred sjedišta pukovnije i glavne straže. Na ovome se mjestu trčalo kroz šibe ili se izvršavalo bičevanje i druge kaznene mjere na očigled svih i za primjer svima. Za potrebe vojno-graničarskog mjesta otvarene su gostionice, pivovara, ciglane, krečane, ljekarne i bolnica. Sredinom 18. stoljeća došlo je do značajnijeg socijalnog i imovinskog raslojavanja stanovništva na ratare graničare i vojne činovnike, beamtere, zatim trgovce, obrtnike i razne poduzetnike. Kroz cijelo razdoblje
vršena je sustavna germanizacija, počev od sastava časničkog kadra, isticanja njemačkog jezika u vojsci, javnim službama i gimnaziji gdje se u početku izvodila nastava na njemačkom jeziku. Graničarsko razdoblje, osobito od sredine 18. stoljeća, obilježava vrlo značajan razvitak školstva. Prva niža pučka škola započela je s radom 1762. godine. Godine 1779. iz Petrovaradina u Vinkovce premještena je Isusovačka gimnazija. Bila je to jedina gimnazija u cijeloj granici od Zagreba do Zemuna. Isto tako, 1780. godine premještena je iz Petrovaradina i matematička škola, te Slavonsko školsko povjerenstvo, najviši školski organ u granici. Osnovane su još glazbena škola, pukovnijska vojnička škola, šegrdska škola, djevojačka stručna škola i neke druge. U Vinkovce se u tom razdoblju useljavaju ne samo stanovnici okolnih sela, već i iz drugih hrvatskih krajeva. Od starinaca, opstalih u turskom razdoblju i novih hrvatskih useljenika stvara se hrvatski katolički šokački puk. Useljavali su se i pripadnici drugih naroda, Srbi, Vlasi, Cincari, a stanovnici pravoslavne vjeroispovijesti. I već od 1794. godine izgrađena je barokna pravoslavna crkva Svetog Duha. Doseljavaju se i Nijemci, naročito u drugoj polovici 19. stoljeća. Židovi dolaze tek nakon 1868. godine, poglavito poslije 1881. godine, jer im je do razvojačenja granice bilo zabranjeno useljavanje u takozvana štopska vojna i upravna središta. Proces ukidanja vojne granice u Slavoniji započeo je 1873. godine. Godine 1886. Vinkovci su pripojeni Srijemskoj županiji, a od 1881. do 1886. godine bili su sjedište carske i kraljevske Brodske oblasti. Važan događaj po razvojačenju granice za Vinkovce i okolna sela bila je razdioba graničarskih šuma. Za daljnji razvoj Vinkovaca posebno je bilo značajno stvaranje Brodske imovne općine. Bila je financijski koncern čijim su se kapitalom financirali mnogi gospodarski i drugi projekti u Vinkovcima. Sjedište joj je bilo u zgradi Brodske imovne općine, lijepom primjeru secesijskog graditeljstva u Vinkovcima. Razvitak prometa, izgradnja boljih cesta, posebice razvoj željezničkog prometa u drugoj polovici 19. i početkom 20. stoljeća pokrenuo je gospodarski, demografski i teritorijalni razvitak Vinkovaca. Gradnjom željezničkih pruga u razdoblju od 1878. do 1910. godine prvobitno mala željeznička postaja izrasta u veliko i značajno željezničko križište. Sa dolaskom željeznice u Vinkovce pristiže i mađarski kapital. U to vrijeme vršila se i snažnija mađarizacija hrvatskog življa. Postupno se povećavao broj doseljenih Mađara. Na željeznici se komuniciralo na mađarskom jeziku. Bilo ga je potrebno i naučiti. U tu svrhu osnovana je mađarska škola. Nastava se odvijala u ovoj zgradi, koju Vinkovčani i danas nazivaju mađarska škola. Poslije propasti Austro-Ugarske 1918. godine
U novostvorenoj državi Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, kasnije Jugoslaviji, glavnim magistralnim pravcem postaje uzdužni Posavski, a Vinkovci na njemu jedna od najvažnijih prometnih točaka. Grad se započinje širiti prema željezničkom kolodvoru. Na prijelazu iz 19. u 20. stoljeće u Vinkovcima je živjelo oko 8800 stanovnika, a uoči Prvog svjetskog rata oko 12.000 stanovnika. Godine 1921. Vinkovci imaju nešto manji broj stanovnika, što je posljedica ratnih zbivanja, 11.400. Za desetljeće 1931. godine taj se broj povećao na oko 15.000 stanovnika, a pred sam početak Drugog svjetskog rata u Vinkovcima je prema procjeni živjelo između 18 do 19.000 stanovnika. Kroz cijelo međuratno razdoblje grad se neprekidno mijenjao, gospodarski, demografski i urbanistički. Izgrađivala se vodovodna i kanalizacijska mreža. Uvodilo se plinsko osvjetljenje, a vršila elektrifikacija. Popločavale se ulice. Obogaćivala arhitektura grada pojavom lijepih, historicističkih i secesijskih zgrada. Započeo je snažniji razvitak industrije, bankarstva, trgovine i obrta. U tom razdoblju Vinkovci 1920. godine dobivaju status grada. 1921. statut grada, a 1923. i službeno grb grada. Isto tako pojavljuju se i razvijaju različite kulturne, društvene i športske institucije. U vojnički krutoj i konzervativnoj granici nije bilo mjesta za razvitak kulturnog života u gradu. Od najznačajnijih izdvajamo Vinkovačku čitaonicu, od 1900. godine Hrvatsku čitaonicu, koja je utemeljena još 1875. godine. U kulturnom životu grada značajnu je ulogu odigralo Hrvatsko pjevačko i tamburaško društvo Reljković, osnovano 1900. godine. Središte kulturnog djelovanja bio je Hrvatski dom, utemeljen 1923. godine. Godine 1917. u Vinkovcima je osnovano diletantsko kazalište. Od športskih udruga izdvajamo Hrvatski Sokol, osnovan 1905. godine, koji je ovdje imao svoje sjedište i organizirao različite aktivnosti. U to doba osnovani su Vinkovački građanski športski klub Cibalija i željezničarski športski klub Vinkovci, sklizačko društvo i neka druga. Djelovale su i razne humanitarne udruge, kao Veseli pustinjak, Hrvatsko gospojinsko društvo, od 1930. godine Hrvatska žena, Hrvatski radiša, Napredak, Sveta Cecilija i drugi. Industrijska poduzeća koja su se počela razvijati uglavnom su bila manja, a vlasnici su im bili Nijemci, Židovi, Mađari. Uz nekoliko pilana postojala je tvornica ulja, pivovara, klaonica, nekoliko paromlinova, 6 do 7 industrijskih poduzeća za preradu vune, pletene i vunene odjeće, čilima, krojačke i obrtničke vate, jorgana, proizvodnja konfekcije, izrada šešira i prerada udjelje. Postojala su i manja poduzeća za preradu krzna i kože, te izradu proizvoda od kože. Njihova proizvodnja bila je namijenjena domaćem, lokalnom tržištu. Od značajnijih industrijskih poduzeća, odnosno tvornica, koja su prelazila lokalne okvire, izdvajaju se Ciglana braće Bon, danas Dilj, te Ferolin, jedna od najznačajnijih tvornica metalnih proizvoda u tadašnjoj Kraljevini Jugoslaviji. Bila je to prva moderna tvornica lijevanog poljoprivrednog alata, štednjaka i peći, koja se razvila u najvećeg proizvođača poljoprivrednog alata u jugoistočnoj Europi.
Za vrijeme Drugog svjetskog rata veći dio industrijskih pogona pretrpio je veliku štetu ili je bio uništen, poput onih koji su se nalazila u blizini željezničke stanice, koja je u nekoliko navrata bila bombardirana. U razdoblju od 1945. do 1990. godine djelovao je u Vinkovcima znatno veći broj industrijskih poduzeća, odnosno tvornica, nego ranije. Neke od njih postoje i djeluju i sada. Najpoznatije su bile tvornica Dilj, jedan od najvećih proizvođača opeke i crijepa već desetljećima u Hrvatskoj i bivšoj Jugoslaviji. Tradiciju tekstilne industrije dugo je održavala tvornica Vintex, ranije Proleter, koja je prestala djelovati. Vrlo je značajna bila kožarska industrija koja se odvijala u okviru tvornice Koža Cibalija i kožne konfekcije Đuro Salaj, od kojih je danas ostalo vrlo malo. Proizvodnja obuće odvijala se u tvornici Cipela Kvalitet, koja je također prestala s aktivnošću. Ferolimovu tradiciju u metaloprerađivačkoj industriji dugo je održavao Srp i Čekić, potom Vinkovački metal koji više ne djeluje. A danas je još uvijek održava Dalekovod. Od prehrambenih proizvodnih pogona iz nekadašnjeg PIK Vinkovci nastalo je nekoliko manjih tvrtki koje se bave proizvodnjom brašna, tjestenine, kruha, peciva i drugih krušarskih proizvoda, stočne hrane, svježeg i sušenog mesa, kobasičarskih proizvoda i drugih prerađevina. Blizina i bogatstvo kvalitetnog drveta, osobito hrastovog iz spačvanskog šumskog bazena, potaknula je razvitak drvno-prerađivačke industrije koja je najveći uspon imala u razdoblju od 60. do 80. godina ovog stoljeća u vrijeme postojanja drvno-industrijskog kombinata Spačva. Tvornica Spačva djeluje i danas, drukčije organizirana, s daleko manjim obimom i asortimanom proizvodnje, te brojem uposlenika nego ranije. Krajem 80-ih u industrijskim poduzećima lociranim u Vinkovcima bilo je uposleno oko 6500 djelatnika. U razdoblju nakon Drugog svjetskog rata, naročito od 60. do 80. godina, grad se teritorijalno i demografski i dalje razvijao. U godinama neposredno iza Drugog svjetskog rata, sredinom stoljeća, Vinkovci su imali oko 18.000 stanovnika. Prema podacima popisa stanovništva za 1961. godinu, Vinkovci su imali preko 23.000, a 1971. godine preko 29.000 žitelja. Više od 33.000 stanovnika Vinkovci su imali 1981. godine, a prema podacima posljednjeg popisa stanovništva za 1991. godinu oko 36.000 stanovnika. Nastale su nove četvrti naselja ili blokovi: Kolodvorski, Zagrebački, Radićev, Nazorov, Vrtno naselje, Diljevo naselje, Barica, Slavija, Gortanovo naselje, Prišinci, Lapovci, Kanovci, Vašarište, Papuk, Borinci, Blato i druga. U Vinkovcima je u tom razdoblju bilo izgrađeno oko 4000 stanova u društvenom vlasništvu i preko 10.000 kuća u privatnom vlasništvu. Usporedo s tim grade se dječji vrtići, nove osnovne i srednje škole, poljoprivredni fakultet, 2 nove pošte, bolnica, razne poslovne zgrade i uredi. Izgrađen je ranžirni kolodvor i novi putnički kolodvor. Asfaltirane su ceste i uređivani pločnici. Proširena je vodovodna i kanalizacijska mreža. Preko Bosuta izgrađena su 2 nova betonska mosta. Od 1961. godine uveden je gradski, a nedugo iza toga lokalni autobusni promet. Puštena je u promet cesta Vinkovci-Županja. Asfaltirane su ceste koje povezuju Vinkovce s okolnim selima. Do promjena je došlo i na kulturnom planu.
Od 1952. godine izlaze Vinkovačke novine, poznate Vinkovačke novosti, danas Vinkovački list, a od 1959. godine s emitiranjem programa započinje radijska postaja Vinkovci. U kulturnom životu Vinkovaca vrijedna spomena bila je djelatnost Gradskog muzeja, Galerije umjetnosti, Gradskog amaterskog kazališta Joza Ivakić, Centra za znanstveno-istraživački rad Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti, danas Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, Ogranka Matice Hrvatske, Kulturno-izdavačkog centra, kasnije Slavonske naklade Privlačica, Narodnog sveučilišta, Turističkog društva, danas Turističke zajednice, Kulturno-umjetničkih društava Lisinski, Maksim Gorki, Šumari i niza drugih. Iznjedrili su Vinkovci svijetu znanosti, kulture i umjetnosti veliki broj značajnih imena. Matematičar i astronom Oton Kučera, farmakolog Julije Domac, arheolozi Josip Brunšmit i Stojan Dimitrijević, liječnik Andrija Štampar, povjesničari Ferdo Šišić, Josip Matasović i Stjepan Pavičić, dendrometričar Antun Levaković, književnici Matija Antun i Josip Relković, Josip Ivan Kozarac, Joza Ivakić, Josip Bognar, Zlatko Tomičić, Vladimir Kovačić, Dionizije Švagelj i Miroslav Mađar, kipar Vanja Radauš, slikari Ivan Domac, Albert Kinert i Slavko Kopač najznačajniji su u nizu koji se nastavlja. Sa dasaka Vinkovačkog kazališta u svijet glumačkih velikana otisnuli su se Vanja Drah, Nada Subotić, Ivo Fici, Mato Ergović, Žarko Mijatović, Rade Šerbedžija, Ivo Gregurević i drugi. Navedenom nizu treba dodati skladatelja hrvatske himne Josipa Runjanina i hrvatskog bana Vinkovčanina Josipa Šokčevića. Tijekom Domovinskog rata Vinkovci i njegova okolica doživjeli su razaranja teža i veća nego oba svjetska rata zajedno. Zbog neprijateljskih granatiranja i bombardiranja srpskih paravojnih formacija i jugoarmade stradavali su i izgubili živote brojni branitelji, žitelji Vinkovaca, ali isto tako stambeni, javni i gospodarski objekti i pogoni. Gospodarski razvoj tijekom nekoliko godina bio je potpuno zaustavljen. U novonastalim uvjetima, nakon stvaranja nezavisnosti, u vremenu prestrukturiranja, odnosno pretvorbe i uspostave tržišnog gospodarstva, nije došlo do njegovog većeg oživljavanja, čak ni obnove na nivou na kojem je bilo prije rata. Slično se dogodilo i sa željezničkim prometom. Glavni uzdužni pravac nije više prometan kao ranije. Neke su gravitirajuće pruge ratom uništene, a neke se zbog neisplativosti ukidaju. Unatoč svemu, grad i dalje živi. Krovovi i pročelja zgrada obnovljeni su. Grade se nove kuće. Nestaje staro. Ponovno su oživjele Vinkovačke ulice i Bosutske obale. Obnovljen je rad svih predratnih kulturno-prosvjetnih institucija i udruga, a stvorene su i neke nove. Uz već postojeću radijsku postaju stvorena je još jedna, VFM radio. Najznačajniji kulturni događaj suvremenog razdoblja predstavlja početak rada lokalne televizijske postaje, Vinkovačke televizije, koja je 1994. godine započela s emitiranjem programa. Kad jesen prošara krošnje drveća, parka i lenija, kad dozriju borinačke jabuke i grožđe, kad požute kukuruzna polja slavonska, u rujnu započne najljepša i najveća vinkovačka i slavonska svetkovina, Vinkovačke jeseni. Našu priču o gradu i rijeci završit ćemo upravo s Vinkovačkim jesenima. Utemeljene su još davne 1966. godine. U početku bila je to smotra izvornog slavonskog, a danas najveća smotra izvornog hrvatskog folklora. Na smotri sudjeluju hrvatske folklorne skupine iz domovine i dijaspore. Praznik je to za oči i uši. Odzvanjaju vinkovačkim ulicama zvuci tambura i drugih glazbala.
Isprepliću se i miješaju riječi šokačke, dalmatinske, zagorske, istarske, bunjevačke i drugih pjesama. Šuška svila, pod jesenjskim suncem blješte zlatare. Zlatom izvezene marame i stotine drugih prekrasnih uresa pokazuju se dukati. Teško je reći što je ljepše, prelijepe narodne nošnje ili mlade snaše i djevojke koji ih nose. Kloparaju u gradskim ulicama i trgovima urešene svatovske konjske zaprege. Toči se i pije poznata slavonska šljivovica, kuša, šunka i kulin i desetine vrsta domaćih kolača koje samo zna i može podariti Šokadija. Tako se već više od 3,5 desetljeća čuva, njeguje i pokazuje izvorno narodno blago, kultura i običaji, slavonski, hrvatski. Ispisuju grad i rijeka nove stranice povijesti i putuju u susret budućnosti. Vjerujemo ljepšoj i boljoj.